Bog svima, dobro došli u Irena Skro Cafe. U današnjem videu ćemo naučiti 5 korisnih rečenica kada se dogovaramo što kuhati ili ako želimo reći da nam se danas uopće ne da ništa raditi i ne da nam se kuhati. Prije nego krenemo, velika hvala Patreonima na njihovoj podršci. Pomažu mi u kreiranju ovih videa. Idemo krenuti, dakle 5 rečenica koje vam mogu koristiti ako se dogovarate oko kuhanja. Broj 1. Što bi mogli danas kuhati? Broj 2. Što bi mogli danas jesti? Broj 3. Ok, ja kuham, a ti pereš suđe. 4. Joj, ne da mi se ništa kuhati. I 5. Hoćemo li naručiti hranu? Hvala svima na gledanju. Ako želite učiti više riječi ili volite učiti uz videa, posjetite moj Patreon profil, link je u opisu dolje. Hvala vam svima još jedanput i vidimo se uskoro. Bog!